Evo, dobar dan svima. Hvala što ste došli na preskonferenciju Kluba Samostalne demokratske srpske stranke. Povod sazivanja ove preskonferencije je slučaj koji se dogodio i odnosno i događa se u Zadarskom zaleđu, točnije u općini Vrsi, gdje lokalno komunalno poduzeće je uputilo obavijest jednoj obitelji pokojnika koji je pokopan na njihovom groblju. Dakle, obitelji pokojnika, oni su srpske nacionalnosti, pravoslavne vjeroispovijesti, da su dužni ukloniti nadgrobni spomenik koji su podignuli u obiteljskoj grobnici za svog pokojnika jer je ispisan ćirilicom. Da, ako to ne učine, onda će to učiniti to komunalno poduzeće. Taj svoj stav su obrazložili pozivajući se na zakonske odredbe koje reguliraju pravo na korištenje manjinskog jezika i pisma, te na propise koji reguliraju uređenje groblja, a sve to podebljao i direktor tog komunalnog poduzeća nastupima u medijima. Groblja su mjesto gdje se ravnopravno koristi i ćirilica i latinica. Imamo groblja gdje su ista prezimena ispisana i latinicom i ćirilicom. Imamo i nadgrobne spomenike na kojima se nalazi i latinica i ćirilica. I nikad, nigdje i nitko do sada nije osporavao ćirilično pismo na nadgrobnim spomenicima. Ova pogrešna namjera lokalnog komunalnog poduzeća nema nikakvog, naglašavam, nikakvog utemeljenja na zakon. I sva ona pozivanja na zakon su pogrešna. A nema utemeljenja ni u narodnim običajima. Ja se nadam da će općina i njihovo lokalno komunalno poduzeće se dozvati razumu i da će odustati od namjere da naruše mir pokojnika i suživot građana općine Vrse. Sad bih zamolio svoju kolegicu da kažu par riječi.